Znate ono kad mislite da će dan biti sasvim običan, a onda vam snijeg, cvijeće, auto koji se pokvari i par slatkih iznenađenja sve okrenu naopačke. E baš takav je i ovaj vlog. Od prvog snijega do posljednje berbe cvijeća, nekoliko novih biljaka, naših prvih šampinjona i jednog malog iznenađenja koje je nastalo zbog jedne hrabre, stidljive djevojčice. Sve je nekako spontano, ali na kraju baš lijepo. Dobrodošli. Jutro je počelo sa sivim nebom i sitnim snijegom koji je samo tiho padao, a u kući tragovi druženja, kafa nakon džume i kratka posjeta svekra i djevera. Svekar je planirao ostaviti svog starog dobrog golfa, a suprug će ga kasnije odvesti kući nakon šišanja u prizemlju. Snijeg se nije šalio, sve je već pobijelilo i ja sam znala da je vrijeme da uberem posljednje cvijeće ove godine. Krizanteme mi je uvijek žao ostaviti da propadnu, pa sam smislila jednu slatku ideju koju ćete vidjeti kasnije. I naravno, nisam mogla zaobići ni onu crvenkastu kohiju, svi me pitaju za nju. Iskreno, meni je svaka biljka lijepa na svoj način i da moram birati najdražu, stvarno ne bih znala. Dan ranije bili smo u vrtu do mraka pokrivajući biljke. Našalila sam se da sad izgledaju kao mali snješko bijelići. Izgleda da se nisam jedina tako sjetila. Djeci iz komšiluka su baš zanimljivi. Djeca uvijek najprije primijete ono što odraslima promakne. To mi je tako lijepo. Kako se šišanje u prizemlju privodilo kraju, suprug je krenuo do Tulovića odluči svekra. Na brzinu sam napravila jedan buketić od svježeg cvijeća da suprug podnese svojoj strini Havi. Kogod zna Havu, zna da je to jedna divna, vrijedna i dobra žena. Od nje sam dobila i dvije prelijepe ljubičaste puzavice. Mislim da su tradeskantije i jedva čekam da ih razmjestim po kući.
Ubrala sam i malo zelenog dijela šparoga i pripremila se da orezujem kohije, ali prije svega morala sam skinuti vrtne lampice i ukrase sa jabuke. Naravno, opet sam sve ostavila za zadnji čas i naravno, opet sam se penjala na stolicu u sred snijega, u papučama i običnoj dukserici, pokisla do kože, ali meni snijeg nikad ne smeta, mada ću to vjerovatno osjetiti tek kasnije. Nisam uspjela sve završiti. Ostatak će Armin kad se vrati. Ja sam se presvukla, ugrijala i opet otišla u prizemlje da očistim cvijeće i stavim u vodu. A onda jedno malo iznenađenje. Suprug je ubrao naše prve šampinjone. Uzgoj je bio eksperiment, samo jedna vreća u mračnoj prostoriji i baš su lijepo uspjeli. Gljive zapravo nemaju hlorofil i zato ne trebaju sunce, pa mogu rasti u mraku. To mi je jedna od onih fora koju zapamtite još iz škole. Da si me vidio po snijegu kako sam brala. Koliko čaša? Pa 3 čaše i naspi do vrha vode. I stavi tamo pored tih čaša. Može i tu čaše, pošto su one manje.
Nakon čišćenja sam pokupila osušenu odjeću i otišla u kuću pripremiti iznenađenje. Na brzinu sam ispekla mafine raznih oblika i umotala ih u celofan. Dodala sam i one slatke ukrase koje mi je davno poklonila Maja, suprugova bratišna. Dok je bila mala, često je provodila vrijeme kod nas i tada smo pravile razne kreativne projekte. Plan je bio da sve završim taj dan, ali morali smo do marketa i naravno auto nam se pokvario. Srećom, svekrov Golf je bio kod nas pa smo ga nastavili koristiti dok se naš popravlja. Naredni dan obrok od naših gljiva, šampinjoni sa pilećim fileom u vrhnju. Dok sam kuhala, stigla je i velika novost, novi frižider. Oni koji me dugo prate znaju koliko sam se mučila sa starim, koji je bio star preko 20 godina. Ali kada smo ga unijeli, naravno nije mogao stati na svoje mjesto. Majstor zauzet, mi nestrpljivi, a kuhinja u haosu.
Majstor Mišo koji nam je radio kuhinju je sada bio mnogo zauzet sa poslom i nismo mogli doći na red još dugo, pa smo uzeli stvar u svoje ruke narednih dana. Ali dobro, da se vratim ponovo na ono iznenađenje sa mafinima. Odlučila sam da od ubranog cvijeća napravim bukete za nekoliko djevojčica iz našeg naselja, a mafini će biti samo još jedan mali skromni znak pažnje za njih. Ovo je za nju. Sad uvijek ostaviti možda gore na vrhu. Znači, evo, ovo je jedna curici. Dva. Imaju Nejla i ove dvije. Nejla i kako se ono malo zove, sve Lejna, sve zaboravim ime, ali lijepo je ime. Samo ako budu kod kuće. Pa sad su bili kad sam prošao. Ajde, valjda će i sad biti. Evo ovo je za pomiću i Pa da ta dva ti ponesi, a ja ću ovo. Ili ja ta dva ponesi. Hajde, može. Pitate se zašto uopće pravim te male poklone. Sve je počelo od jedne slatke djevojčice iz komšiluka. Prišla mi je tiha, ali hrabra i rekla da gleda moje videe. To me baš ganulo. Djeca uvijek govore najiskrenije. Kasnije sam saznala da moje vlogove prate i druge djevojčice iz naselja. Voljela bi da ste vidjeli njihove izraze lica, ali djecu ne snimam. Zahvaljujući dobroj komšinici Dajani, uspjela sam saznati koja je djevojčica i uz njenu pomoć podijelila sam bukete i mafine. Tu večer, nakon porodičnog druženja vani smo smjestili frižider, a ja sam haus čistila do kasno poslije ponoći. I opet tek smo bili počeli. Hej, šta sam ga puta? Izvukla odavdje. Što zamislila vam ovo malo što se... Šta bi? Ne može stat. Pola centimetra. Jel? Pa ima ona na govorima da se pusti. Ajde sad. Hoćeš probat, jel? Ja. Hajde. Bože, radi malecko. Ne možemo nikoliko ni ovdje. Ako pokvarimo, zbaćemo mišu onda. Joj, pa kad bi mi nju mogli mako tačno gore podignut, ne bi morala ništa rezati. I to bi sad mogu uraditi. Samo front mora osjećati. Ja sam bi onda front, ali opet ružno bez ti tamo lajsne. Ne mogu ja to gledat, valja to gledat cijeli život. Cijeli život to valja Radi gledat. kako treba i šta. Tako je. Kako treba, a mi skidamo. Na što će Ali ličiti? nismo gazde.
Naredni dan sam presadila spatifilume i počela sređivati biljke koje smo unijeli unutra. Nisam ih još orezala, bile su mi previše lijepe. Tradescanti od have, unijet ću ih u kuću, one su i onako kućne biljke. A onda sam završila i bukete za djevojčice koje prethodni dan nisam uspjela vidjeti, kao i za moju Jetrovu i Maju. Buket je preuzeo djevir jer sam žurila. Ne moram ni da vam kažem koliko je to ispalo simpatično kada je djevir unio bukete u njihovu kuću. Na kraju dana, ono što mi ostane najvažnije nisu ni snijeg, ni kuća, ni frižider, nego ti mali trenuci pažnje. Nadam se da ste uživali u ovom videu i ljudi, dijelite poklone jedni drugima da biste se voljeli. Vidimo se u nekom od narednih videa, hvala vam jer ste tu i jer ste podrška.